Udruga Art More predstavila se kaštelanskoj publici izložbom u dvorcu Vituri koju je organizirala Gradska knjižnica Kaštela, čija je ravnateljica Sonja Jurat i službeno otvorila ovo događanje. Ova udruga kroz radove svojih članova kod odraslih i djece razvija ljubav prema moru, podmorju, dalmatinskoj obali i otocima te malim i velikim stvarima koje čine Dalmaciju. Tako su i njihovi izloženi radovi vezani upravo na tematiku mora i Dalmacije. O djelovanju likovne udruge Art More iz Splita sve nazočne upoznao njen predsjednik Rudi Milat. A imamo izložbu likovne udruge Art More, tu su motivi vezani za more, brodove, mi smo ljubitelji mora u raznim tehnikama akvarel, ulje i rekompozicije. Otvaranje izložbe upotpunio je nastup mladih glazbenica Marije Buotić na gitari i Gabriele Maras na violini, članovi udruge Sveti Jeronim kazujući stihove kaštelanskih pjesnika te klapskom pjesmom Muška klapa Podvorje.